الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نستسفى قزاها على دوزي الله تبارك وتعالى سلوات ميري سلامنا الله أبو الله منك محمد عليه السلام يقول أسمه بوروتس Njegove uzor te osave i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Uvažna braćo, poštovane sestre, uvažni gledatelji, nastavljamo sa našim programom Zimske škole islama. Kako zima ističe, tako i mi privodimo kraju ovaj svoj blagoslovljeni projekat. Nadamo se, inšallah, da ćemo do kraja ove sedmice, eventualno ponedjeljak i utorak sljedeće sedmice, uspjeti i okončati zacetani program. Od večeras počinjemo sa novim predmetom, nakon što smo obradili ono što smo zacrtali iz predmeta fikha, nakon što smo prokomentarisali hadise iz poglavlja Edeba etike kod imama Buhari iz njegove rodoslovne zbirke hadisa. Večeras, ako Bog da, počinjemo sa prvim uvodnim predavanjem iz akide. Rekli smo, ako Bog da, da ćemo komentarisati šest imanskih šarta spomenuti u hadisu Džibrila, alehi salatu wasalam. Prije nego počnemo svakako nekoliko napomena, a prije nego počnemo svakako komentarisati spomenuti hadis, imat ćemo jedno, dva ili tri uvodna predavanja, kao što smo imali uvodna predavanja u fikhu, imali smo uvodna predavanja u hadisu, gdje smo govorili e, o obaveznosti našoj prema Božjim poslaniku njegovom sunnetu, govorili smo o imamu Buhari, govorili smo o njegovom sahihu, isto tako ćemo, ako Bog da malo govoriti, uvodni nekoliko napomena vezanih za akidu, islamsko vjerovanje. Prije toga, Velik broj braći i sestara pitao nas je i postavljao je pitanja neko privatno, nekom putem e-maila, neko privatno na mobitel, a neki su čak i putem Facebooka pitali za ispit vezano za hadis, predmet hadis. Kad je u pitanju fik ništa, znači sve što smo kazali u onim časovima, inšalabizna ulazi u program ispita. Kad su u pitanju hadisi, pitali su dosta puta da li se moraju hadisi učiti na pamet. Mislim da je preteško tražiti za ovaj prvi stepin Islama i kurs Islama da se hadisi uče na pamet, ali definitivno treba hadise nekoliko puta pročitati kako bi se razumjelo njihovo značenje i naučiti komentar kojeg smo mi spomenuli znači za sve hadise i mi smo dosta puta ubacivali određene propise i dodatke vezano za određena poglavlja. Sve što je rečeno u komentaru, sve ako Bog da potpada pod ispit hadisi se ne moraju učiti na pamet, ali svakako se treba znati njihovo značenje jer će sigurno biti pitanja koja će doći na osnovu samog teksta hadisa kod imama Buhari. Tako da e, nastavljamo sa apelima učite, učite pitanja sigurno bit će lahka u smislu tehnički. Samo će imamo, imat ćemo opciju, opciju da ili ne. Pitanja će biti lahka za odgovoriti u kontekstu tehnologije da ili ne, ali će sigurno pitanja biti poteška, tako da e, oni koji planiraju da idu na umru, a čuo sam da neki već i spremaju sprimaju pasoše, tako da onda trebate, trebate, dosta učiti. Rekli smo da večeras počinjemo ako bude, sa predmetom ta. Mi ćemo, uzeli smo sebi e, kao jedan temelj da prokomentarišemo šest imanskih šarta. Svakako, Vidjet ćemo sutra ako Bog da donijet ćemo nekih tridesetak knjiga iz Akide, veoma bitno da predstavimo neka najosnovnija djela koja su štampana na bosanskom jeziku iz Akide, pa ćemo vidjeti da imamo tomove i tomove knjiga napisane u imanskim šartima. Tako da ne možemo mi sada nešto preopširno govoriti o imanskim šartima, ali ono što je osnova što bi trebalo da poznaje svaki vjernik, mi ćemo pokušati ako Bog da, da spomenemo u narednim časovima. Poznato je da je Allah poslanik Ali se jedne prilike bio sa svojim ashabima, kao što bilježi ima muslim i drugi, pa je došao insan, nepoznat, znači imao izrastu crnu kosu, izrastu bijelu odjeću, došao je kod Božijeg poslanika Ali se pitao ga šta je tu islam, pa mu je poslanik odgovorio šta je islam, pa ga je pitao šta je tu iman, pa mu je Allah poslanik odgovorio iman je da vjeruješ u Allaha, njegove meleke, njegove knjige, njegove poslanike, da vjeruješ u odredbu sudnjeg dana, da, odre, da vjeruješ u odredbu i da vjeruješ u sudnji dan. E, to su šest imanskih šarta koji ćemo mi, ako Bog da, bi iznilahi u narednim, narednim, narednom periodu i narednim časovima komentarisati vjerovanje u Allaha, vjerovanje u meleke, vjerovanje u poslanike, vjerovanje u knjige, vjerovanje u odredbu kader i vjerovanje u sudnji dan. Prije nego počnemo konkretno govoriti i komentarisati šta bi čovjek vjernik trebao da zna i da vjeruje u pogledu svih ovih šest temelja koji smo mi, inša al trebali da naučimo već u Mejtefu, ali velik broj nas nije prošao kroz Mejtef, pa je ovo prilika da se podučimo osnovnim stvarima koji trebao da vjeruje insan. Na samom početku, za večeras, inša Allah, progovorit ćemo o nekoliko stvari koje ukazuju na bitnost akide, na bitnost samog monoteizma, na bitnost tawhida. Uh, govorit ćemo o osobenostima akide islamskog vjerovanja i govorit ćemo o osobenostima nosioca akide. Uh, kada je u pitanju osobenost akide i osobenost nosioca akide, radit ćemo po knjizi uh, od poznatog šeha, Muhammada Ibrahima el hameda akidatu ehli sunneti vel džema'a mefhumuha khasaisuha isuha khasaisu ehliha, islamska akida ehli sunneti vel džema'ata, njeno ispravno poimanje, njene osobenosti i osobenosti njenih nositelja. Kada je u pitanju bitnost, odnosno faktori koji kazuju na bitnost akireta, vjerovanja, spomenut ćemo nekoliko faktora koji kazuju na bitnost tog pitanja. Prva stvar, uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala stvorio je ljude da robuju uzvišenom Allahu tabarak wa ta a ne nemoguće je robovati Allahu subhanahu wa osim sa ispravnim poimanjem pitanja, vjerovanja, Uh, odnosno te je smatrati uzvišnog Allah tala, da je on jedini koji je stvorio zemlju i nebesa, da on jedini taj koji upravlja zemljom i nebesima, da je on jedini koji zaslužuje da se samo njemu čini ibadet i da je on taj koji ima savršena imena i svojstva to je znači najrezimiranije kazano šta je to tauhid, šta je to ispravno vjerovanje u pogledu vjerovanja u uzvišnog Allah subhanahu wa Pa je uzvišen Allah stvorio ljude da robuju Allahu, a nemoguće je robovati uzvišnom Allahu subhanahu osim ispravnim svatanjem šta je to tauhid, šta je to znači monoteizam. Nakon toga, druga stvar, uzvišen Allah subhanahu stvara ljude u prirodnoj vjeri islamu. Kada se čovjek znači rodi, on je rođen u prirodnoj vjeri. Jer je uzvišen Allah taj koji stvorio čovjeka. A vidjet ćemo poslije, Allah ta'ala uzeo je od naših duša, uzeo je mithak, uzeo je ugovor da će robovati uzvišom Allah ta'ala pa se ljudi rađaju sa tom prirodnom vjerom da vjeruju u Allaha. Vi ćete i vidjeti na kraju krajeva i ljudi nevjernici koji ne vjeruju u Allaha kada im se nešto desi pokazuju u nebo, pokazuju u nebesa kao pokazuju u gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala, pa je to nešto čime se čovjek rađa. Kaže Allah poslanik svako dijete se rađa u prirodnoj vjeri, rađa se u islamu. Islam je vjera u koju su pozivali svi poslanici. Ja znam da je možda nekim ljudima koji nisu muslimani ovo teška teza, ali definitivno jedan je gospodar zemlje i nebesa, svi poslanici su slati od istog gospodara i svi poslanici su pozivali istom gospodaru i svi poslanici su bili iste vjere, definitivno svi poslanici su pozivali islamu. Isto tako... Pozivanje Allahu u ispravno vjerovanje i monoteizam to je bila glavna i osnovna zadaća zbog koju uzvišenja Allah te bar slao se poslanike. Znači mi ćemo, ako Bog da kada budemo govorili o ispravnom vjerovanju u pogledu monoteizma, tevhida, vidjet ćemo da čak kurešije kojima je poslat Muhammed a.s. oni su tvrdili da je uzvišeni Allah gospodar zemlje i nebesa i oni su vjerovali da ima uzvišeni Allah. Mi danas imamo znači nešto što je dalje od onoga na čemu su bile kurešije kada im je Boži poslanik poslan da ih pozove u islam. Mi danas imamo ljude koji kažu nema Boga. Oni su u to vrijeme, kao što nam Kur'an to više puta potvrđuje, ako ih upitaš ko je stvorio zemlju i nebesa, oni će reći Allah. U Kur'anu uzvišeni Allah navodi, znači kaže ako upitaš mušrike, nevjernike, ko je stvorio, stvorio zemlju i nebesa, oni će reći Allah. Pa znači nije dovoljno da čovjek vjeruje samo da je Allah stvoritelj zemlje i nebesa i da time bude mu'min. Ne, znači čovjek treba da smatra i da potom i živi da samo Uzvišeni Allah subhanahu wa tala, zaslužuje da se njemu i ibadeti čini, pa su poslanici slati prvenstveno sa tom zadaćom da ljude pozovu da robuju uzvišenom Allahu, da njemu i badete čini. A znači poslanici su skoro pa najmanje pažnje posvećivali tome da ljudima pokažu i dokažu da postoji Bog i da je on stvorio zemlju i nebesa. Već prvenstveno su slati i to je bitnost akideta, to je bitnost tauhida, da su znači poslanici slati zbog toga da ljude pozovu da robuju uzvišenom Allahu tebareke ve taala isto tako Kaže uzvišeni Allah, وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ Mi nismo poslali, niti jednog poslanika prije tebe, a da mu nismo objavili, nema Boga osim Allaha i samo njemu, samo njemu robujte. Isto tako, bitnost akide i tevhida jeste da su nebeske knjige objavljivane zbog toga prvenstveno da se ljudima pojasni ko je njihov gospodar i kakve su njihove obaveze prema uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Isto tako, ispravno vjerovanje, ispravno vjerovanje, naše vjerovanje u pogledu Allaha subhanahu wa ta'ala je prva stvar koju, koju treba ljudima govoriti i pozivati Mi živimo u podneblju gdje ljudi, hvala Allahu vjeruju u Allaha subhanahu wa ta'ala, ali imaju određeni neispravnih ubjeđenja u svom vjerovanju pa znači mi nekada i hajde da kažemo i možemo kazati ne posvećujemo toliko pažnje da ljude pozovemo u to znači, jer ljudi u to vjeruju ali imaju određena pogrešna ubeđenja koja treba ispravljati ali prvi i najveći, prva i najveća zadaća jeste da ljudima se pojasni ko je njihov gospodar i ko je taj kome treba da robuju i kome čini kome da čini isto tako kada je u pitanju ispravno vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala, tauhid, to je ono zbog čega su ljudi podijeljeni u vjernike i nevjernike. Ovdje treba pojasniti jednu, jednu tezu, a to je nerijetko se dešava da ljudi kažu kako vi za mene kažete da sam nevjernik, a ja vjerujem u Boga. Mi prvo kažemo, uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala, šaljući Muhammed a.s. derogirao je prijethodne poslanice. To je prva stvar. Slanje Muhammed alihi salatu wasalam, e, znači izbačene su iz opticaja sve prijethodne poslanice. Muhammed alihi salatu wasalam kazuje u hadisima neće niko čuti od ljudi kršćana ili židova za Muhammed alihi salatu wasalam. Potom ne povjeruje njega, a da neće biti stanovni kvatri. Pa je znači e, obaveza svakom čovjeku da vjeruje onako kako od njega traži Islam da vjeruje. Tada se za njega kaže vjernik. Kada mi nekom je kažemo da je nevjernik, ne kažemo i ti ne vjeruješ da ima Bog. To, o tome ne govorimo. Ne vjeruje čovjek onako kako treba da vjeruje po islamskom vjerovanju. Pa je znači zbog toga, zbog teuhida, zbog monoteizma, zbog ispravnog našeg vjerovanja prema Allahu subhanahu ljudi su se podijelili u vjernike i nevjernike. Samim tim se dijeli ljudi i njihov rezultat na ahiretu ovisi o tome. Isto tako... Ispravno vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala, tauhid je uvjet da bi dijela bila primljena kod uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala, pa čovjek koji ne vjeruje ispravno Allah subhanahu wa može raditi djela radi nekog drugog pa mu djela neće biti primljena ili može raditi radi Allaha ali u svemu tome i pripisivati uzvišom Allah subhanahu nekoga u svemu tome pa da bi djelo bilo primljeno čovjek treba ispravno da spozna i da vjeruje u Allaha i da samo zbog njega čini djela. Isto tako et-tauhid <tavljajan precedent> je, je Allahovo pravo kod njegovih robova ili obaveza robova prema Allahu subhanahu wa ta'ala kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu kada je Allah poslanik pitao Muaz ibn džabela, znaš li ti kakve su obaveze robova prema Allahu kakvo je pravo Allaha kod njegovih robova pa je kazao Allah poslanik alihi salatu wasalam pravo Allaha ili obaveze robova prema Allahu jeste da robuju Allahu i da mu ne pripisuju sudruga. Ako oni ispuni tu obavezu, onda je obaveza Allahu te barak prema njegovim robovima da ih uvede u džennet. Ali je prva i najveća obaveza robovima da vjeruju u Allaha i da njega samo smatraju gospodarom zemlje i nebesa, da njemu samo i badete čini i da smatraju da on ima imena i svojstva u kojima mu niko sličan nije. Isto tako ispravno vjerovanje, ispravna atlida, et tauhid, je razlogom brisanja grija. I najveće dobro djelo, ovo moramo zapamtiti, najveće dobro djelo koje čovjek može uraditi jeste ispravno vjerovanje. S druge strane, najveći grije koje čovjek može učiniti jeste širk, odnosno pripisivanje sudruga Allahu. Ovo je veoma bitan temelj koji ćemo mi ako Bog da sutra i preko sutra, preko sutra pojasniti najveće dobro djelo koji čovjek može urati jeste ispravno vjerovanje u Allaha s.a.v. A samo to ispravno vjerovanje treba da poluči rezultate pokornosti. A najveći grijeh kojeg Allah neće nikome oprostiti ako umri, a nije se pokajao, jeste širk pripisivanja Allahu sudruga. Kaže Allah s.a.v. da je rekao uzvišeni Allah jebne Adem o sine Ademov. Inneke leu ni bi O sine Ademov, kada bi ti meni došao sa grijesima koji su veliki kao zemlja, ali si mi došao, nisi mi pripisivao sudruga, ja bi ti došao sa isto toliko oprosta. Pa je najbitnija stvar u životu da čovjek ispravno vjeruje i da ne pripisuje Allah ta'ala sudruga, to je najveći dobro djelo koje može učiniti, a najveći grije koji čovjek može učiniti jeste širk, jeste staviti nekoga na razinu sa uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala. Isto tako, ispravno vjerovanje etauhid je razlog spuštanja blagoslova i bereketa na zemlji. Kada ljudi ispravno vjeruju, kada ispravno ljudi robuju Allah subhanahu wa ta'ala, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala im otvora i riznice i nebesa i zemlje. Kaže uzvišenje Allah wa ta'ala. Vole u enne ehle Qura amen. Vod tekao le fetahna alehim barakatim i Da su stanovnici sela ispravno vjerovali i bojali se Allaha. Vod da su ispravno vjerovali da se Allah španu bojali u svakom životu. Le fetahna alehim barakat. Mi bi im otvorili vrata, blagoslova i beričeta zemlje i nebesa. Pa znači insan koji hoće blagoslov, koji hoće beričet, koji nam je itekako danas najviše je potreban, danas nam kako potreban blagoslov i beričet, oni koji hoće blagoslov i beričet, onda prvenstveno najbitniji način i metod postizanja blagoslova jeste ispravno vjerovanje. Waleu qura amenu da su stanovnici zemlje vjerovali, prvenstveno vjerovali i da su se bojali Boga Allah subhanahu mi bi im otvorili, mi bi otvorili riznice nebesa i zemlji. Isto tako vjerovanje u Allah subhanahu je prva stvar zbog koji će čovjek biti pitan u kaburu. A od našeg ispita i položenih računa u kaburu ovisi jer je kao što kažu islamski učenjaci, ahije, kabur je prva ahiretska stanica. I ko prođe dobro na, u kaburu, i dalje će mu biti dobro. A ko u kaburu ne prođe dobro, samo ono što dolazi poslije toga je gori i gori. Pa prvo pitanje koje će biti pitan čovjek u, u kaburu, men rabuk, ko je tvoj gospodar? Kako si ti vjerovao u svoga gospodara? Jesi li ti ispravno vjerovao? Jesi li bio pokuran? i tako dalje? Pa prvo pitanje koje ćemo biti pitanju u kaburu, sve nam to ukazuje koliko je bitno da govorimo o aqidi, da govorimo o ispravnom vjerovanju, da govorimo o tevhidu. Isto tako, ključ i uvjet ulaska u džennet jeste ispravno vjerovanje. Kaže uzvišen je Allah, innehu men jušlik billah, fe kad harrame Allahu alihi džennete, wa ma'uahu nar, a onaj ko bude Allahu pripisivao su druga, faqad harram alayhi njemu je Allah haram učinio džennet. Wa ma'wahu njegovo prebivalište će biti, njegovo prebivalište će biti vatra. Pa je znači ključ ulaska u džennet ispravno, ispravno vjerovanje. Svakako, od stvari koje su veoma bitne na početku, nakon što smo vidjeli stvari koje ukazuju, a mnogo je više stvari, e, mnogo je drugih stvari koje ukazuju na bitnost akideta, bitnost tauhida. E, zašto studirati? Zašto sam ja evo večeras odabrao da treći naš predmet bude i akida? Imali smo znači fik zato što je to nešto praktično što nam treba svakodnevnom životu. Imali smo hadis da jednostavno e, u svome životu ojačamo tu našu vezu sa Božim Poslanikom a. u smislu naš odnos prema njegovim hadisima, naš odnos prema Poslaniku i nakon toga uzeli smo jedno poglavlje praktično da vidimo da se upoznamo samo sa jednim poglavljem, imama Buharije i njegovim vrodoslovim sahihom. Pa nam je bitno u životu da imamo praktični dio islama, to je fikh imamo naš odnos prema Božijem poslaniku i naše ispravno vjerovanje prema poslaniku. I o tome smo govorili u prvom predavanju kada smo govorili o našim obvezama prema poslaniku. I sada imamo treći znači, prijedmet, možda i najbitniji prijedmet, svakako vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je to najbitnija znanost. To je najbitnija stvar koju čovjek može izučavati. Jer kažu islamski učenjaci, bitnost određene nauke se ogleda u tome šta se u toj nauci izučava. Pa kada kažemo vjerovanje u Allaha, ono prvenstveno govori o našim odnosu prema Allahu i našim vjerovanju prema Allahu. Pa je to najbitnija nauka jer u njoj učimo o uzvišenom Allahu subhanu wa ta'ala i našim vjerovanju u Allahu subhanu wa ta'ala. Pa je to definitivno najbitnija nauka. Pa je veoma bitno da se u startu podučimo koliko je bitno da u našoj kući imamo nekoliko knjiga. Sutra ćemo inšala donijeti ovdje 30 knjiga iz Akideta, da imamo knjige iz Akide i da se podučimo ispravnom vjerovanju. To je najbitnija znanost koju čovjek treba da savlada. Isto tako, mi živimo u vremenu i prostoru, živimo 1400 godina, od vremena Božjih poslanika, ali se selam, živimo geografski veoma daleko od Mekke i Medine, gdje je, hajde kažemo, centar Islama, pa znači živimo 1600 godina. U tih 1600 godina kroz umet je prošlo mnogo, mnogo iskušenja, prošlo je mnogo ratova, u Islam je ušlo mnogo sekti koje su zagadile islamsko ispravno vjerovanje, Znači pa živimo 1400 godina daleko od poslanika, živimo geografski. Što se više čovjek odaljava od svoje matice, sve je veća mogućnost da u islam i islamsko vjerovanje uđe nešto što je neispravno. Tako da danas imamo jednu veliku enciklopediju sekti koji se pripisuju islamu, a u tim sektama imate stvari koje su grozota kada je u pitanju vjerovanje. Pa je znači Mm, veoma bitno da se e, govori o ispravnom vjerovanju kako bi se potisnula neispravna ubjeđenja. Koliko je stvari u našem narodu, u našim podnebljima koje su apsolutno neispravne, koje su u koliziji sa ispravnim vjerovanjem od oni najsitniji od toga da se ne smije čitati horoskop, od toga da mrtav čovjek u kaburu ne može ti pomoći nikako i ne može se njemu i bade činti niti dova, niti mogu zvijezde utjecati na tvoj život, niti horoskop e, treba čitati i zabranj, niti može neki sihriba znati gajbi budućnost i mnoge, mnoge druge stvari. Imamo mnogo pogrešnih uvjeđenja u našem podneblju, a te stvari se mogu samo popraviti... Ispravnim podučavanjem ljudi Kako ljudi ispravno da vjeruju Pa nam je ovaj predmet akida Znači prva stvar zašto nam je bitan Zato što govori o uzvišenom Allahu subhanu ta'ala Pa kada hoćete govoriti o nekoj znanosti Bitnost te znanosti jeste Bitnost onoga što se u njoj izučava Pa kada izučavamo znači nauku koja govori o uzičnom tala i našoj obavezi vjerovanja uzičnog Allaha, onda je to definitivno najbitnija znanost koja, posje, koja postoji na zemlji rekli smo isto tako da ovaj nam je predmet bitan da bi se ukazalo na pogrešna određena ubjeđenja koja su prisutna u našem podneblju isto tako da bi se čovjek zaštitio i sačuvao od najvećeg grija koji može počiniti pa smo mi rekli, najveće dobro djelo koje čovjek može uraditi jeste ispravno vjerovanje, teohid. Najveći grijeh koji može počiniti je širk. Pa kada čovjek ispravno spozna tevhid, on se na taj način zaštitio od širka pa je veoma bitno govoriti o ispravnom vjerovanju kako bi se čovjek zaštitio od najvećeg, od najvećeg grijeha. Nažalost i moramo konstatirati, makar to nekome i ne bilo drago da u našem podneblju imate ljudi koji za sebe tvrde da su Muslimani, a možda u svom životu imaju mnogo dijela koja njihovog počinjenca izvode iz vjeri. Mi ćemo govoriti sutra i o toj tematici da u islamu Čovjek može izići iz vjeri. Imaju djela koja ako uradiš, izlaziš iz vjeri. Nažalost, takvih dijela kod nas ima mnogo. Mi smo govorili, kada smo jednom govorili o tekfiru, da ne mora znaš ako insan uradi određeno dijelo koji izvodi iz da je on automatski postao nevjernik. Ali je opasno. Pa znači ispravnim vjerovanjem čovjek će naučiti šta je ispravno, a na taj način će se zaštititi od onoga što će izvodi izvjeri i zaštitit će se od najvećeg griha, zaštitit će se od širka. Isto tako, čovjek će ispravnim vjerovanjem povećati bogobojaznost, strah od Allaha. Kada čovjek ispravno vjeruje, kada ispravno spozna svoga gospodara, to će definitivno povećati, povećati njegov strah od uzvišnog Allaha. Isto tako, ispravnim vjerovanjem čovjek se čuva od nejasnoća. Danas imate dosta nejasnoća koji su takozvani šubohat, gdje se jednostavno ljudima koji ispravno vjeruju pokušavaju im se podkopati temelji. A što je to tako? A zašto vi vjerujete tako? Može li se u današnjem 21. stoljeću vjerovati tako? Za Islam je za Evropu, a nije samo za Arape i tako dalje. Znači šubhe nejasnoće. Pa ispravnim vjerovanjem čovjek se čuva od šubhata, odnosno nejasni i sumljivi stvari. Isto tako... <clears throat> Bitnost ove teme jeste da se izgovaranjem riječi la ilaha illallah, to su riječi tauhida, to su riječi monoteizma, to su riječi ispravnog vjerovanja, tim riječima se ulazi u islam. Na kraju krajeva čovjek sa tim riječima i završava dunjalučki život. Onaj kom je zadnje riječi budu la ilaha illallah ući će u džennet. Pa je znači čovjekov početak, sala ilaha illallah, i njegov završetak je sala ilaha illallah, definitivno to ukazuje na bitnost ove tematike. Isto tako, ispravnim vjerovanjem, ispravnom akidom, čovjek se oslobađa straha od ljudi i robovanja ljudima. Čovjek koji ispravno vjeruje, on robuje Allahu. Spoznao je njegovu veličinu i spoznao je slabost ljudi koji okružuju insana samim tim sebe je oslobodio od robovanja ljudima u bilo kojem smislu. Pa znači ispravnim vjerovanjem čovjek se vezuje samo za Allaha te barake wa svata slabost ljudi koji ga okružuju i izdiže se iznad toga da robuje bilo kome osim Allahu. Zato je bilo onih ljudi koji kada bi slali kao predstavnik za Slavnike Islama, kaže čemu vi pozivate ljude, pozivamo kaže ljude da iziđu iz robstva ljudima u robstvo uzvišenom Allahu subhanu wa ta'ala. Pozivamo ljude da iziđu iz, iz robstva ljudima u robstvo uzvišenom Allahu te barake wa ta'ala. I svakako, e, učenja ide je razlog da čovjek bude sretan na dunjalu prije ahireta. Ona je insan koji ispravno vjeruje. Vjeruje da je Allah sve no taj, gospodar zemlje i nebesa. Da se ne može ništa desiti osim njegovom odredbom. Da je on taj kom je se čine i badeti. Da je uzvišnji Allah sve no taj, taj koji ima savršena imena i svojstva. To čovjeka čini i sretnim i zadovoljnim. Pa je veoma bitno Veoma bitno znači studirati i govoriti o ateidi. Svakako s druge strane, kada zapostavimo govor o ateidi, kao što je nažalost u velikoj mjeri kod nas bilo zapostavljeno znači i do tog nekog perioda rata, pa poslije rata pa možda i dan danas, slabo se govori o ateidi i vjerovanju. Samim tim dolazi do, do momenta da ljudi žive teškim životom. Jer čovjek ako znači spozna Allaha ispravno vjeruje, živi i sretno makar bio i siromašan, makar bio i iskušenjima. S druge strane, čovjek ako neispravno vjeruje, on živi teškim životom makar bio i bogat i možda bio, hajde da kažemo, na izgled i sretan. Isto tako u društvu se pojavljuju gljesi, nepravda. Po, pojavljuje se sujevjerje, pojavljuju se e, pogrešna ubjeđenja koja ljudima otežavaju život onog momenta kada zapostavi izučavanje ispravnog vjerovanja. Isto tako, eh, pojavljuje se mržnja među ljudima kada ljudi neispravno vjeruju, pojavljuje se mržnja među ljudima i za kraj možemo reći da smo to već ispomenuli, neispravno vjerovanje uzrokuje da se među ljudima pojavljuju, pojavljuju se neispravna ubjeđenja koja na kraju krajeva u datom momentu se krši i sa čovjekovim razumom. To su, braći moji, dragi i sestre, određene stvari koje su, po meni, veoma bitno da ih čovjek poznaje prije nego što počne studirati i učiti akidu, faktori koji ukazuju na bitnost akidi. Nakon toga islamsko vjerovanje. Islamsko vjerovanje, akida, ima svoje osobenosti koje bi čovjek, vjernik, musliman trebao da zna. Ima samo vjerovanje, ima osobenosti, a i nositelji istine imaju svoje osobenosti. Ovo nam je veoma bitno da prije nego što uđemo u govor o akidi, da ovo shvatimo, da shvatimo osobenosti akide i da shvatimo osobenosti nositelja ispravnog vjerovanja da se možemo preispitati vidjet ćemo da li je naša akida i naše vjerovanje zasnovano novim osobenostima i da li mi pri sebi imamo one osobine koje su spomenute u ovoj knjizi kao osobine ljudi koji imaju ispravno vjerovanje vidjet ćemo koliko smo mi daleko sa svojim vjerovanjem od osobenosti ispravnog vjerovanja i koliko smo još dalje od osobenosti koji krase ljude koji ispravno vjeruju prva stvar jedna od glavnih osobenosti islamskog vjerovanja jeste čistoća ili ispravnost ispravnost njenih izvora. Znači, islam, u osnovi generalno islam je sazdan na dva velika temelja, to je Kur'an i sunnet. Isto tako i akida, islamsko vjerovanje, zasnova je na Kur'anu i sunnetu. Zato ćete vidjeti da određene sekte kada se pojavi pojave se iz razloga što su odstupile od toga, ne uzimaju svoje vjerovanje, ne uzimaju svoju aklidu niti iz Kurana, niti iz suneta, niti to razumiju onako kako su to razumjele prve generacije. Pa je veoma bitno da znamo da je izvor aklidi, ispravnog vjerovanja, pogotovo kada znamo da je u pitanju akida stvari koje su gaib nevidljivi ne mogu se dokučiti osim izvorom Kurana i Sunneta. Naš razum iako ga islam poštuje, ograničen je, ne može dokučiti mnogo toga, možemo to spoznati samo objavom Kur'ana i Sunneta. Pa je prva odlika, znači islamskog vjerovanja što su izvori e, našeg vjerovanja Kur'an i Sunnet sa ispravnim razumijevanjem kuransko hadijskih argumenata od strane prvih generacija. <kuh> Druga stvar jeste lillahi aqida islamska je zasnovana na pokornosti Allahu te i njegovom poslaniku rekli smo znači pitanja aqide je pitanje gaiba nešto što mi ne vidimo Jedino što čovjeku preostaje i zato se zove vjerovanje, vjerovanje. Ja vjerujem. Ja vjerujem u sudnji dan. Ja vjerujem u meleke, ja vjerujem u objave, ja vjerujem u kader, ja vjerujem u Allaha. Pa je znači akida islamska zasnovana na pokurnosti, na prihvatanju, nakon što se određena stvar potvrdi sa ispravnim temeljima i ispravnim izvorima Kur'ana i sunneta, ostaje nama samo da čovjek kaže amen tu billah, ja vjerujem u Allaha. Ja vjerujem u meleke, ja vjerujem u sudnji dan, ja vjerujem da ima džennet, ja vjerujem da ima džehennem. <coughs> Zato Allah odmah na početku Kur'ana, kada govori o vjernicima, kako ih opisuje? Al-lezina ju'minune bil ghaib. Odmah prva stranica u suri El onaj poznati kod nas Elif, Lam Mim. Al-lezina bil ghaib. Oni koji vjeruju u gaib Vjeruju u nevidljivo. To je razlika između vjernika i nevjernika. Nevjernika je gdje je Allah? Niko nije vidio Allaha. Kakav sudnji dan? Koji se tuda vratio? Kakav kabur? I tako dalje. Vjernik, shodno onome što je potvrđeno u Koranu i Sunnetu, on je vjernik jer vjeruje u to. Isto tako... od odlika ide islamskog vjerovanja jeste da je ona da ona se podudara sa ispravnom fitrom i sa ispravnim razumom Vi ćete nekada vidjeti u određenim i religijama i u određenim sektama da ljudi u neke stvari vjeruju koje jednostavno razum odbija da prihvati. Dok kada vidite islamsko vjerovanje, vidjet ćete znači, da nema kolizije između islamskog vjerovanja i onoga čime znači ono što potvrđuje ispravan, ispravan razum. Isto tako, broj 4 ja ću neke od ovih tačaka preskočiti, neke ću rezimirati, ali nam je bitno da shvatimo kakve su odlike islamskog vjerovanja, islamsko vjerovanje doseže do Muhammeda alaihi salatu wasalam sa lancem prenosilaca i doseže do prvih generacija koje su najbolje shvatile sunet Božijeg poslanika ali salatu wasalam. pa je to Pa je to glavna odlika islamskog vjerovanja. Vi imate drugih religija ili imate sekti kako u islamu, tako i mimo islama, koji jednostavno njihova, njihova akida, njihovo vjerovanje je kratko, dok naše vjerovanje je dosježi skroz do Muhammeda alaihi se nam do njegovih ashaba, kako su oni vjerovali, kako su oni svatali hadise koji govori o, znači, u poglavlju akideta, naša akida, njena, znači, o, njena osobenost jeste da ima, znači, skroz zlanac prenoslaca do Muhammeda alaihi se Isto tako, od osobnosti akide jeste i da je ona jednostavna i lahka. Da je jednostavno i laka, pa evo ovdje nam autor navodi primjer ovog džibrilovog hadisa. Jednostavno, džibril a.s. došao božim poslaniku, pita ga šta je tu islam? To je islam. Šta je iman? Da vjeruješ u Allaha, da vjeruješ u meleke, da vjeruješ u poslanike, da vjeruješ u knjige, da vjeruješ u sudnji dan i da vjeruješ u kader. Znači, jednostavno. Znači, akida jednostavna. Isto tako, E, islamska akida je od njenih osobenosti jeste da u njoj nema kontradiktornosti, da nema zapetljanosti, da imate e, znači uzdužno poštovanje, e, ne želimo nikoga da vrijeđamo, ali vi dođete kod kršćana i pitate ih trojstvo. Da nam pojasnite sad troje, šta je jedno u troje, troje u jedno jednostavno ja nikad nisam čuo da je neko pojasnio šta je trojstvo. Dok u islamu su sve stvari jasne, bez ikakve zapetljanci, bez ikakvih znači, kontradiktornosti. Pa znači stvari su jasne, precizirane, bez ikakvih kontradiktornosti i kolizija. <clears throat> Isto tako, od osobenosti islamskog vjerovanja jeste i to što je islamsko vjerovanje sveobuhvatno odgovara svakom vremenu i odgovara svakom podneblju. Znači neispravno je kada vam dođe čovjek kaže pa ovo mi živimo u 21. stoljeću, ne može čovjek danas biti musliman kao što se može biti u Arabiji, kao što se moglo biti prije 1600 godina. Pa su to neispravne riječi, time se udara na, na, na ispravnost vjeri, udara se na uh, samog božijeg poslanika, udara se na ispravnost poslanice i mnogo stvari. Islam. Muhammed Ali se letu je sam njegova poslanica za cijelo čovječanstvo do sudnjega dana. Tu moramo vjerovati. Muhammed Ali se poslan je cijelom čovječanstvu i poslan je svim ljudima do sudnjega dana. Tako da i islamsko vjerovanje ono je adekvatno za Ameriku i za Europu i za arapski svijet i za Afriku i za Australiju i za Eskime, za sve ljude odgovarajući, za sve svere njihovog života, za svako vrijeme i za svaku podneblje. Isto tako, od osobenosti islamske akide i vjerovanja jeste njena čvrstoća i njen kontinuitet. Vi kada pogledate kroz šta sve je prolazio islamski umet i kroz šta sve prolazi i dan danas, kakvi su ratovi bili, koliko u leme je ubijano i sve, ali i dalje ostaje akida, ispravno vjerovanje. Prenosi se s koljena na koljeno, knjige su o tome napisane, na kraju krajeva Kur'an i Sunnet su najveći izvori islamske akide. <hums> pa je znači uzvišnji Allah subhanahu taj koji čuvajući vjeru, Čuvajući izvore vjere Kur'an i Sunnet, samim tim je sačuvana i islamska akida, islamsko vjerovanje. <clears throat> Isto tako, moramo ovdje shvatiti jednu stvar, a to je neke ćemo stvari spomenuti koji su potpuno u koliziji na, sa onim na čemu su danas muslimani. Pa će ti neko se možda i zapitati kako to ispravno vjerovanje, a pogledaj danas muslimana. To i ono, to jeste jedan od ciljeva ovih predavanja da pojasnimo da praksa muslimana nije islam. Ovo moramo zapamtiti jednom za svakda. Danas kada mi kažemo ispravna akida je razlog pobjedi, razlog uzdizanja umeta, mi kažemo pogledaj na kakvi, u kakvom halu je umet. Bravo! Umet je u tom halu i stanju zato što je baš zapostavio akidu. Zato što se vezuju za medjite, vezuju se za turbeta, vezuju se za mačke, vezuju se za horoskope, vezuju se za to. Pa je akida ispravno vjerovanje. Kada čovjek vjeruje u Allaha tebara kvatara, da je gospodar zemlje i nebesa, da se ne može na desi, zemlji desiti ništa osim njegovom odredbom, da je on taj kome se robuje, ne robuje se nikom na planeti osim njemu, to čovjeka čini da zaslužuje pobjedu, da ga uzvišeni Allah uzdigne. Pa je veoma bitno da shvatimo praksa muslimana je jedno, islam je nešto drugo. Koliko se muslimani budu prakticirali i držali islama, toliko će Allah te bar kvetala i uzdignuti. Pa je žalosno što evropljani kažu Drago mi da sam upoznao islam, prije nego sam upoznao muslimane. Jer da sam upoznao muslimane prije islama kroz knjige, ne bi nikad islam primio. Pa je islam ono što je u izvorima Kur'ana i sunneta. Šta muslimani radi? Ono što se sada međusobno ubijaju u velikom broju arapskih zemalja, što Arapi i muslimani imaju širk koji čine ob ob obilazeći oko kaburova, doveći međitima i tako dalje, čineći mnoga druga zabranjena dijela u islamu, to nema sa islamom ništa ispravno vjerovanje na kojem je bio Muhammed alihi salatu wasalam, na kojem su bili njegovi ashabi, neminovno vodi ka tomi da uzvišen je Allah uzdigni takav narod. Kaže Allah poslaniku jer doslovom hadisu Inna Allahe bi hadel kitab ja wa bihil aharin Allah ovom knjigom uzdiže jedan narod. Onaj narod koji živi po Kur'anu i vjeruje po Kur'anu i praktikuje Kur'an, njega će Kur'an uzdignuti Drugi narod koji ostavi Kur'an, kao što smo ga mi ostavili, niti ga učimo, niti vjerujemo po Kur'anu, niti znamo arapski, niti znamo tefsir, niti znamo ispravno vjerovanje, neminovno nas čeka poniženje. Isto tako, ispravna akida je jedino nešto na čemu se ljudi mogu okupiti i ono što ih može ujediniti. Vi pogledajte danas islamski umet, karte, nacionalizam, neispravno vjerovanje i svi kažu hajde da se okupimo na onome na čemu smo mi. Nemoguće je da se umet okupi osim na onome na čemu je bio Muhammed a.s. i na čemu je bio... Muhammad, a Kur'an i na čemu su bili ashabi Božije poslanika. Sve dok muslimani ne svate to da se ne mogu okupiti ni pod kakvom drugom džahilijetskom zastavom oput osim pod zastavom La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, pod zastavom ispravnog vjerovanja na onome na čemu je bio Muhammed, ono čemu nas poziva Kur'an, sve dok bude nacionalizam stariji od Islama, nikada se u životu neće okupiti. Sve dok nam bude nešto drugo starije od Islama, od akide, od vjerovanja, nikada se neće nećemo okupiti. Jedino što nas može okupiti, jedino što nas može ujediniti, jeste islam, jeste ispravno vjerovanje. Kaže Allah Đelšanu u Božijem poslaniku da si ti poslaniče o, utrošio sve što je na zemlji, ne bi ih mogao ujediniti. Allah je taj koji je među njima dao milost i koji ih je ujedinio. Pa i danas umet ne može ujediniti ništa osim ispravno vjerovanje. Isto tako, Ispravno vjerovanje čovjeku daje psihološku psihološku rasterečenost. Čovjek kada ispravno vjeruje, on je time znači psihički odmoran. On zna da robuje uzvišom Allah, te bar on zna ako ga nešto zadesi, nije ga moglo mi mojić. On zna ako ga nešto mimoići, nije ga moglo zadesiti. On vjeruje u kader, on vjeruje u sudnji dan, on vjeruje u meleke. On kada ide, kada se ponaša, zna da meleki sve zapisuju. On zna da ga uzvišeni Allah vidi. On zna da uzvišeni Allah upravlja zemljom i nebesima i to mu daje psihičku, šta? Sigurnost, zadovoljstvo. Za razliku od insana koji vjeruju u mačke, u kašike, u tisova drva, u vjeruju uh, u horoskope, ti su ljudi, znači, nesigurni, psihički, nestabilni. <clears throat> Isto tako... <clears throat> Veoma bitna stvar, nerijetko nam se dešava da imamo mladinaca koji nako malo ufati upala imana pa kažu mi ispravno vjerujemo, ali nemojte gledati u naše po mi ne možemo ostaviti neke loše navike, mi e, imate ljudi duhani, imate ljudi varaju, imate ljudi lažu, petle, ali kaže ispravna mi akida. To vam je neispravna teorija. Ispravna akida mora ostaviti traga na čovjekovo ponašanje. Ako čovjek ispravno vjeruje u Allaha, ispravno vjeruje u sudnji dan, ispravno vjeruje da će polagati račune na sudnjem danu, onda će se to neminovno odrasti na njegove postupke. Već je to samo zamka u koju su nažalost pali neki naši današnji mladinci koji su napuhani pa oni kao shvatili su temelje vjeri, a ti temelji vjeri se nigdje ne odražavaju na njihove postupke. Nigdje ne radi ništa za vjeru njihovi postupci prema majici, prema ocu, prema supruzi, prema djeci, prema rodbini, prema dajjama, prema ulemi. Katastrofa. Ali, kaže, shvatio sam ispravno vjerovanje. Ispravno vjerovanje mora ostaviti traga na čovjeka. Čovjek nije nepogrešiv. Sigurno će čovjek pogriješiti, ali kada čovjek ispravno vjeruje u Allaha, to se mora odrasti na njegov ahlak i to je govor, to je govor islamskih učenjaka 18. tačka ju eferu alassu ruki vol i vol amenat a klida ostavlja traga na čovjekov ahlak, na njegovo ponašanje i na njegovo ophođenje prema drugim ljudima pa kada vidite čovjeka čije ponašanje je katastrofa prema svim ljudima koji ga okružuju i kaže ja ispravno vjerujem znajte da je to kontradiktornost ispravno vjerovanje mora polučiti i ostaviti traga na čovjekovo, na čovjekovo ponašanje i zadnja stvar, inšala, time ćemo, time ćemo i završiti. Pa ćemo, ako Bog da, u sljedećem predavanju i nastaviti e, osobenosti akide. Jeste ispravna akida, ispravna akida, baš u ovom kontekstu ispravna akida, čovjeku daje snage da ustraje, da bude ozbiljan. Kada vidite čovjeka da ispravno vjeruje Allah subhanahu vidite da je čovjek ozbiljan svojim postupcima, da radi za Allah subhanahu vjeru, pridržaje se suneta Božijeg poslanika, ali se letu wasalam. poštuje druge ljude, ujedinjava ljude i tako dalje. To su pokazatelji znači da čovjek ispravno vjeruje ta ispravna klida, ispravno vjerovanje daje mu snagi da ustraji na pravom putu. Mi ćemo se ovdje inšala kratko zaustaviti, nekih 5-10 minuta. Nakon toga, ako Bog da vraćamo se, govorimo o osobenostima klide govorimo o osobenostima sljedbenika ispravne klide Nakon toga, ako Bog da počinjemo sa komentarom šest imanski šarta. Svani kallahu mada djamdike, šedun ilaha ilaha